Na razini cijele države, a stupanjem na snagu Zakona o sustavu državne uprave i službeno od 1. siječnja, poslovi državne uprave povjereni su jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Konkretno, sve poslove zaposlenike i imovinu Županijskog ureda državne uprave preuzela je Brodsko-posavska županija. Preuzeti službenici nastavljaju obavljati poslove na kojima su zatečeni i primati plaću prema ranijim rješenjima do rasporeda na odgovarajuća radna mjesta u upravna tijela županije. U međuvremenu 20 zaposlenih u uredu državne uprave pristalo je na otpremninu, a ukupno 82 zaposlenika od prije 5 dana zaposlenici su županije, od njih 79 na neodređeno, troje na određeno. Jednom službeniku krajem veljače ističe služba na određeno vrijeme, a dva službenika su zamjena radi dužeg bolovanja. A svi zajedno radit će u 8 novoformiranih upravnih odjela zajedno s novom službom za unutarnju reviziju. Donesene su i odluke o privremenim pročelnicima. Na posljednjoj županijskoj skupštini uz odluku o preuzimanju ureda državne uprave usvojen je i amandman o ustrojavanju pod odsjeka. Predlažem da u sastavku odsjeka kao unutarnjih ustrojstvenih jedinica upravnih odjela za obavljanje poslova izvan sjedišta županije propiše mogućnost ustrojavanja pod odsjeka ukoliko poslove iz pojedinog upravnog područja na izvornom mjestu rada obavlja 4 ili više djelatnika, odnosno službenika. Zbog 82 nova zaposlenika Brodsko-posavskoj županiji značajno rastu i rashodi za plaće, zato je i županijski proračun za ovu godinu donesen u visini veće od 1 milijardu kuna. Za obavljanje povjerenih poslova državne uprave županijama planiran je iznos u okviru državnog proračuna u iznosu od 12 milijuna kuna. On je namijenjen kako za plaće i ostale rashode za zaposlene, tako i materijalne troškove dosadašnjih zaposlenika Ureda državne uprave. Dakle, s tog temelja zagarantirano je 12 milijuna kuna kako u planu državnog proračuna za 2020. godinu, tako i projekcijama za 2021. i 2022. godinu, tako da otpada bojazan da nećemo dobiti eventualno ta sredstva. A bojazni nema ni za građane. Sve poslove koje su do sada obavljali u Uredu državne uprave nastavljaju obavljati na istim adresama i bez prekida. Na kvaliteti i dostupnosti svojih prava građani neće biti zakinuti. Ono što za sada ostaje nepoznanica je preraspodjela zaposlenika i poslova. Sve će to biti definirano pravilnikom koji je u izradi, a rok za završetak je 60 dana, dakle do kraja veljače. Mi dolazimo, ne samo naša županija, nego i sve ostale, u situaciju da iz jedne službe povjereni poslovi se ustrojavaju i sistematiziraju u 2 ili 3 različita upravna tijela. Tako da u ovom trenutku pripreme su krenule. Teško reći koji je broj službenika će obavljati po pojedinim upravnim odjelima koje poslove. Ove reformske mjere država je donijela u sklopu programa Unaprjeđenje javne uprave, a cilj je, kako stoji u zakonu, decentralizacija ovlasti koja će omogućiti županijama da neposredno i samostalno odgovaraju na potrebe građana, te jednostavnije i učinkovitije rješavanje predmeta na jednom mjestu.